76 godina još ne mirujete, uvijek nešto inženjavate, ili u drvetu ili u metalu, ali sad je u metalu. To mi je u genima. O čemu se radi? A evo, već više od 30 godina mi dolazimo na Jabu Golubinku, gdje nažalost poslije rata su komunisti po našim procjenama negdje od 250 pa i više ljudi tu je usmrćeno i bačeno u tu jamu. Nije bilo je zabranjeno tamo dolaziti. Mi smo znači 99 smo se skinuli u jamu i sve smo snimili. I se na samoj površini je bilo 27 glava lubanja na samoj površini. I to smo sve snimili i podnijeli smo krivičnu prijavu protiv nepoznatog zločinca koji je učinio to. Smo sad ponovo pokrenuli projekat jer je bila jedna staza koja je zaresla i sve je teže bilo proći s njom i onda smo ovu godinu odlučili odnosno prošlu godinu u jesen smo odlučili da se probije put do jame. I tu smo probili put, tako da se sad može doći gori autom. I sad postavljamo križne postaje, znači 14 ovakvih križa će biti postavljeno, znači od cijevi, od cinčane, od vodovoda, omotane žicom bodavicom, jer smo doli našli u jami ljude koji su bili vezani žicom, upravo ovakvom žicom. I ovom prilikom bi se zahvalio ljudima koji su pomogli. Do sad smo utrošili 9.000 eura. Znači, ova žica i ove cijevi koštali su 5.000 eura. Tu je pomogao grad, a 4.500 smo mi skupili za probijanje puta. Ovo ja radim ovako iz ljubavi, jeli? I tako i sad bih zamolio moje građane, mještane, ne samo Vodica, nego Tribunja, i ako dođe informacija i do Pirovca, i Tisnoga, jer ta jama se nalazi na području Tisna. I tamo je već u dogovoru sa načelnikom, on je odobrio 2 grobnice, tako da idemo sa zahtjevom da se izvadu kosti i da se prebacuju u Dubravu u groblje. Jer svaki križ će imati jedno postolje u krugu od metra i visoko pol metra od lomljenog kamena. I u sredini toga će biti križ. A do križa će biti od kamena isto tog lomljenog našeg, visoko 80 cm, široko 50, kao svijeća i na vrh te svijeće bit će u obliku plamena i na svakom će postaji pisati prva postaja Isusa osuđuju na smrt. A doli će pisati smrt Petra Svačića. Hrvatska osuđena na ovisnost o drugima. Znači, Hrvatska osuđena kao Hrvatska. I onda će svaka druga postaja će imati i neku tragediju Hrvatsku kroz koju je hrvatski narod prošao sve do 14. postaje. U 14. postaje opisat će se koliko je žrtava bilo tu bačeno. I 15. postaja uskrsnuće. I sad bih htio pozvati te ljude koji imaju volje. Već sam govorio i vatrogascima, i žudijima, i udrugama, i privatnim ljudima sam zva koji se razumu malo u kamen, molim da dođu. Od idućeg tjedna ćemo početi raditi na terenu. Bilo bi lijepo da se odazovu oni koji imaju pijeteta, koji osjećaju da smo dužni da te žrtve budu dosljedno pokopane i da pokažemo da poštujemo to, jer svaka žrtva, ma kakva bila, ona ima pravo na dostojanstvo. Nalazimo se na Golubinci, na samom otvoru njezinom, gdje smo 99. postavljeni ovaj križ od žice bodavice i gornji kraj križa ima ruke. Križ koji ima ruke i prema nebu moli za pokoj ovih duše i moli za Hrvatsku, za sretnu budućnost. Evo, to je ta jama koja je duboka negdje
28 metri, a sada je dubina njezina možda 10 metri. Znači, možda 15 metri je zatrpano. To je jedno. Drugo, kad gledate sad okolo, svudi ima grmlja, samo ovdje nema ništa. Jer kad su oni bacali tjelesa unutra, onda su kopali sve okolo među ovim krugovima zemlju da bi zatrpali svoj zločin. Ali evo, i opet ovom prilikom pozivam sve koji imaju volje narednih tjedana da dođu pomoći ovdje na listu mjesta graditi postolja za križeve, za postaje križnog puta i za te svijeće gdje će pisati postaja i opisivati tragedije hrvatskog naroda kroz povijest.